Ja sam vam ovo morala reći. A od vas ni kazne, a ni milosti ne očekujem. A sad me skužajte. Mame nije stalo. Jezik čuva istoriju, tradiciju, identitet jednog naroda, ukratko njegovu dušu. Bogatstvo jezika često se krije u autentičnim riječima, izrazima čije smo značenje pomalo zaboravili. Šta možemo da učinimo da sačuvamo jezik naših predaka koji je istovremeno i naš? Uradivši dokumentarni film obrazovnog karaktera pod nazivom Jezik mitski čuvar Boke Kotorske, na to pitanje pokušali su da odgovore učenici Kotorske gimnazije. Namjera maturanata je bila da ukažu na posebnosti ovdašnjeg jezika i animiraju mlade da čuvaju domaći jezički identitet koji su im ostavili njihove bake i djedovi. Dolazim iz Škaljara, u Škaljarima se pretežno priča bokeški jezik, od moje babe, prababe, pa čak i otac mi danas koristi neke bokeške riječi i u meni se također rodila ljubav, da kažem, prema bokeškom govoru, jeziku i naravno u svakodnevnom govoru ga koristim. Primijetio sam da se sve manje i manje koristi u okruženju, kako u Škaljarima, Dobroti, u bilo kojem dijelu Kotora, što je žalosno da se izrazim. Tužno je, na primjer, kada odete u neku prodavnicu u Dobroti, nebitno, i tražite kilo pomidora i žena vas gleda, ne zna o čemu pričate, ili možda zna, ali iz nekog bezobrazluka neće da prihvati tu riječ i onda kaže, mislite paradajza? Ne, mislim pomidora. Ma čudo, jedno je bilo. Ovaj naš se Kotor više nema ni mira, nema ni načina, uvijek ima neki špico škandala koji pravi problem. A mi smo turistički grad, ne može to tako. Moramo se staviti ured u ordine. Dorađivan godinu dana, sakupljajući i sortirajući snimke, projekat izrade dokumentarnog filma nastao je iz domaćeg zadatka i uputstava profesorke maternjeg jezika Sonje Golub-Klenak. Prema njenim riječima, sama ideja nastanka ovog filma je ponikla u cilju očuvanja dijalektizama, lokalizama i svih onih riječi koje pripadaju starijem govoru sa teritorije Boke Kotorske. Moja ideja je da treba jezik očuvati i u onom izvornom smislu, naravno naučiti književni standardni jezik i zato ga i učimo u školi, ali ne treba se stidjeti ovoga koji je dio naše kulture, dio naše tradicije, dio duše ovog naroda. Mislim da u tom pravcu i treba da razmišljamo i da odnjegujemo i čuvamo ovaj jezik u kome se krije zaista nešto što je i naša prošlost i tradicija i nešto čime treba da se ponosimo, a ne čega bismo se stidjeli. Jezik koji spontano nazivamo bokeškim dovoljno je star i priznavan kroz istoriju. Njime su ispjevane najljepše pjesme, ispričane storije, iskazani mnogi stihovi. Lica ljubavi prema jeziku i uopšte kulturi stvara se u porodici, a ima je i među prosvjetarima spremnih da doprinesu očuvanju pomalo zaboravljene tradicije koju treba njegovati i biti svjestan njenih vrijednosti. Naravno da i sam proces standardizacije crnogorskog jezika malo je otišao u drugom pravcu kada je u pitanju očuvanje dijalektizama. Naime, znamo da je dio standarda su postali recimo određeni turcizmi, ali ne i romanizmi. Pa recimo umjesto kušin, naravno, koji nije prihvaćen kao dio standardnog jezika, mi imamo jastuk, a jastuk je turcizam. Isti je slučaj i sa riječju portun, odnosno avlija koja je književna riječ, odnosno dio je standardnog jezika. U svakom slučaju, zato sam da treba naučiti standardni jezik, da ga naravno u školi i učimo i djecu usmjeravamo u tom pravcu, ali treba i njegovati i biti svjestan kolika je vrijednost ovog jezika koji su djeca spontano nazvala bokeškim i koliko se zaista dobro osjećaju i mogu da izraze sebe kroz njega. Ivan Franović, Vjera Radoničić, Đorđe Kalezić, Sara Đurović, Katarina Pašić, Stefana Franović i Milena Radović željeli su da kroz ovaj film svojim Kotoranima usade ljubav prema vlastitom jeziku, te da im kroz dugu kotorsku tradiciju otvore vidike ka drugim poljima važnim za očuvanje vlastitog identiteta i bitisanja.